svakom slučaju, nakon 14 godina smo izuzetno zadovoljni, to je jedna od najjačih marketinških, jedan od najjačih marketinških projekata Hrvatske gospodarske komore, koji je doživio kroz sve ove godine rast, jedan određeni standardni odaziv tvrtki na akciju, a zadnje 4 godine smo uveli projekt Vrijedne ruke, kroz koji smo uveli male proizvođače uporebnih suvenira, proizvoda vrijednih i samozatajnih ljudi i malih gospodarstvenika, i kroz to nam se i onda broj tvrtki ukupno povećao na 660, a također možemo ustvrditi da nam se broj znakova iz godine u godinu povećava, jer vi kao što znate, Hrvatska je jedno ograničeno tržište koje svoj izlaz traži u direktnom izvozu od proizvođača ili kroz izvozu proizvoda širenjem trgovačke mreže u susjedne zemlje kao što je Bosna i Srbija, i kroz taj način također radimo plasman proizvoda, a nastoji se plasirati uvijek kvalitetni iznudi hrvatski proizvodi, jer su to proizvodi koji se sigurno mogu zadovoljiti i cijenom i kvalitetom najzahtjevnijih potrošača, a stvorili su o sebi već i jedan, postali su i brendovi, odnosno jedan imidž koji u svakoj dućanu i na polici kad se oni pojave dovede jedan određeni broj potrošača, čak i lojalnost potrošača za kupnju u tom trgovačkom lancu. Akcija se nastavit će idućoj godini i ona se odvija, ne mora nužno u županijskim središtima, ona se može održati, nastojimo da i mijenjamo lokacije, da se odvija u drugim središtima županija, znači važnim mjestima gdje su ili važna događanja ili zbog turističkih događanja, bilo gospodarskih nekih događanja, a to je izuzetno važno da naše kvalitetne izvorne proizvode koje je najvažnije, želimo najviše promovirati i održati njihovu kvalitetu i kroz obim prodaje i približavanje i promocije za krajnjem kupcu. Znači, želimo da nam niti broj tvrtki, niti broj proizvoda nisu padu, nego dapače da taj broj raste i da nam se na svim akcijama pojavljaju što veći broj tvrtki i što veći broj proizvoda. Nama je bilo veliko zadovoljstvo kada su nas pratili trgovački lanci, kada su na svojim policama objavljivali, kao što je Konzum objavio Konzumiramo Hrvatsko, kao što je Spar, što je jedan veliki međunarodni lanac, sklopio sporazume i od komore je tražio suradnju da svježi program uvede na svoje police, i to moramo stvarno sada napomenuti da je to pogotovo važno ovaj prosinac, ovaj zadnji kvartal, ali i cijelu iduću godinu i sve buduće godine, da promoviramo i javnosti i trgovci, ali da i potrošačima dođe duha, da je svježi program važno ponuditi na policama i susjedstva, jer ono što sam ja rekla da su nas pratili Europa i svijet, ja čak vratila se na to, bez obzira što je šef u pravu da mi smo pratili u Europu i pratit ćemo i ulazimo u Europu, ali i Europa također, sada kad su pali prometi i prosinačka potrošnja je tako na jednoj granici, da li će, koliko će biti u postotku rasta, oni su također promoviraju i malo pomaže i svježi program na policama. Mi negdje kontinuirano platimo blagdansku potrošnju u zadnjih 10 godina. Ta blagdanska potrošnja je negdje 2001. startala sa nekih 5 milijardi. Procijenjena je potrošnja bila u prosincu, znači teh prije 10 godina. Ona je jedan zamah koji je doživljavala naša trgovina internacionalizacijom i osuvremenjavanjem nakon pogotovo sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i otvorenim granicama Hrvatske za protok ljudi, kapitala, usluga i znači jedan sporazum koji nam je dao temelje da se naša nacionalna trgovina može osuvremeniti i ravnopravno stati uz bok evropske trgovine. To je iziskivalo sigurno puno napora i puno sredstava, ali mi možemo reći za hrvatsku trgovinu da ima, a to je važno i za opskrbu nacionalnog stanovništva,
jednu razvijenu mrežu sa svim mogućim kapacitetima i svim mogućim formatima kao što postoje u Europi, čak je u određenim dijelovima razvijenija nego europska trgovina. Sada u jednoj takvoj razvijenoj ponudi i jednoj razvijenoj trgovini izuzetno je važno i promovirati optimizam i blagdansku potrošnju, jer ona zajedno sa investicijama i izvozom čini ukupan zatvaranje jednih gospodarskih ciklusa i otvaranje novih gospodarskih ciklusa. A sad, ako bi mi govorili o jednoj brojki koju ćemo doseći, jer znam da to sve zanima i jedno duže vrijeme sa zadrškom ne govorimo te brojke, zato što je ova godina jedna izuzetno za nas složena, jer i pripreme imamo za Europsku uniju, imamo nekih i ograničavajućih faktora kao što su pad primanja, možda i brojke koje rastu u nezaposlenosti, ali mi smatramo da uvijek treba komunicirati jedan optimizam i da na tragu tog optimizma da i ponudom što većeg broja proizvoda iz lokalnih izvora, iz domaćih izvora, možemo i uz napore sve koje će uložiti i trgovci sa svojom posebnom ponudom, posebnim cijenama, uz to da su Hrvati tradicionalan narod koji slavi prosinac i priprema se za to mjesecima, i njihovi pokloni, darovi na stolu bit će sigurno upotrebni, ali probajmo iskomunicirati javnost, proizvodnju, trgovinu i potrošača da barem na blagdanskom stolu bude nekoliko proizvoda iz svježeg programa i susjedstva, da poklon našim najbližima bude iz domaćih izvora i da tako podupremo hrvatsko gospodarstvo, i tada možemo reći da bi dostigli brojku od prošle godine, potrošnju koja se kretala oko 11 milijardi prema proračunima Državnog zavoda za statistiku.